Jakovčić zamislio preseljenje Uljanika i pretvaranje Pulske luke grada žele pretvoriti u jeftinu turističku destinaciju sa uništenom brodogradnjom, sa potplaćenim, sindikalno nezaštićenim, obespravljenim konobarima, čistačicama, lučkim radnicima i radnicama. Što o tome mislimo? Ne damo, jel' tako? Višedesetljetnom kolektivnom šutnjom, nedostatkom solidarnosti za onog drugog u nevolji i sami smo doprinijeli, moramo si to priznati, sustavnom uništenju privrede, prepustivši je lokalnim i svjetskim tajkunima uz asistenciju onih zloglasnih ubojica javnog interesa, državnih i lokalnih političkih elita. I ovoga puta, kao i u prijašnjim borbama, neki smo odlučili jasno i glasno reći: dosta ste privatizirali i otimali, ne damo Uljanik, ne damo Pulu! Pojedinac tajkun. Nakon toga imati plan B. Prema tome, neko sada može pitati šta će nam to neko četvrto, peto tijelo. Upravo zbog toga što situacija je izvanredna, što je situacija neuobičajena, jer da je, mi se večeras ne bi nalazili ovdje, ne bi imali 3 sindikata koja ne mogu zajedno djelovati. Prema tome, nužno je uz sindikate koji su neizbježni ovdje i to tijelo koje će ih natjerati da rade zajedno. Prema tome, radnici Uljanika, postanite ta stožerna točka koja će pokazati put dalje, koja će riješiti tu situaciju, a Puležani i Puležanke, smijenite ovu vlast koja neće podržati te radnike. Ne damo Pulu, ne dajmo radna mjesta.